To je njegova prepotentna retorika, kao što smo vidjeli jučer u sabornici, gdje onako odgovara sa visine, ali to smo navikli od AP-a ili Andreja Plenkovića, to smo i navikli. Što se tiče Domovinskog pokreta, Domovinski pokret je spreman za izbore sada da se raspusti sabor i da su u zakonskom roku 60 dana izbori, Domovinski pokret je spreman za izbore. Podignute su nam još prije godinu dana sve županijske organizacije, sve gradske organizacije, prema tome što se tiče organizacije, Domovinski pokret je spreman za izbore. Što nas čini, to će biti iznenađenje, to će biti iznenađenja. Sa dosta ljudi Domovinski pokret pregovara i bit će javnost obavještena kad se bude znao datum izbora. Tko ide s nama, ko će biti s nama sve, to će biti iznenađenje. Ne znam što bi rekao predsjednika Milanovića, svaki dan čovjek može komentirati, uvijek nešto kaže u eter gdje bi onda svi mi trebali to komentirati. Ja sam rekao i jučer, a ponovit ću i danas, Domovinski pokret nema namjeru komentirati ničiju seksualnu orijentaciju, ničiju vjeroispovijest i ničiju boju kože. Gledamo od svakoga njegova djela, jel radi, jel krade ili ne krade, gledamo takve stvari. A ko je kakve seksualne orijentacije, ko je kakve boje kože ili vjeroispovijesti, vjerujte, u Domovinskom pokretu je to na zadnjem mjestu.